U 19 sati u Bosni i Hercegovini zatvorena su birališta. Kažu da su ovo bili najneizvjesniji izbori od rata. Neizvjesnost je u izboru bošnjačkog člana predsjedništva za čije se mjesto ravnopravno natječu 3 kandidata, a dobra je vijesti da je izlazak Hrvata na ove izbore veći od očekivanja. U Sarajevu je naša Elizabeta Gojan. Elizabeta, ima li ondje kakvih izlaznih anketa koje bi nam mogle već sad nešto više reći o izbornim rezultatima? Izlaznih anketa na koje smo navikli mi gledati na našim izborima ili na izborima u nekim drugim stranim zemljama ovdje ne postoje, no Sjedinjene Države su se potrudile i pomogle Bosni i Hercegovini, pa će elektronskim prebrojavanjem Bosna i Hercegovina vrlo brzo saznati tko su pobjednici. Naravno, prvi neslužbeni rezultati bit će u 21 sat, oni nama najzanimljiviji za predsjedništvo Bosne i Hercegovine u 22 sata i 45 minuta. No neke se činjenice znaju, a to znači da je izašao velik ili veći broj birača nego na prošlim izborima 2006. Do 17 sati njih 40%. Zna se i da u Republici Srpskoj nema većih problema za Milorada Dodika i njegov SDSN. On je bez problema pobjedio sve svoje konkurente pod krilaticom Republika Srpska zauvijek, Bosna i Hercegovina samo dok se mora. Neće biti, čini se, za sada većih problema ni za Željka Komšića i SDP koji su favoriti i za hrvatskog člana u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Podsjećam, Hrvati se nisu mogli dogovoriti za zajedničkog člana konkurenta Željku Komšiću, pa su tako Borina Krišto bila kandidatkinja HDZ-a, a Martin Raguž kandidat HDZ-a 1990. i Stranke prava. Najveća se bitka i najveća je neizvjesnost za muslimansko-bošnjačkog člana, tročlanog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Bore se, sada se čini neizvjesno, Haris Silajdžić i kontroverzni medijski tajkun Fahrudin Radončić, novo lice samo na političkoj sceni. Do jutro se činilo da će bez problema Haris Silajdžić pobijediti, no kako je dan odmicao, tako je gospodin Radončić sustizao svog konkurenta. Neki pričaju da su izbori bili 2 tjedna kasnije, bez ikakvih problema pobjedio bi Harisa Silajdžića. No u svakom slučaju moramo pričekati službene rezultate, a ekipa Hrvatske televizije dan je provela na biralištima u Sarajevu, ali i na Baščarši. Pogledajmo. Zvonko lupkanje čekića po bakru dopire iz kazandžijske radnje Muhameda Huseinovića na sarajevskoj Baščarši. Tako je bilo i za vrijeme nedavnog rata, ali i svih ratova i osvajanja na ovim prostorima u posljednjih 250 godina koliko se njegova obitelj bavi ovim gotovo izumrlim zanatom. 64-godišnji Muhamed s nostalgijom priča kako je njegov pokojni otac u godinama kada su šljive dobro rodile znao trgovcima i seljacima prodati i 72 rakijska kazana. Danas s mirovinom od oko 1000 kuna ipak radi, pomaže dvojici sinova, sretan što mu unuka i menjaka zanima njegov rad. Ovi što su prije moji bili favoriti, ono što sam za njega glasao, već me iznenadili, zapravo neugodno, jer nisam bio mi je velika i nada, iako sam poznavao poprilično Harisa Silajdžića nekad prije 20 godina, srce mu iščupao sve, sad zavisi sad. Pa za nekog drugog meni je vrlo simpatičan naš Željko Komšić. Od prijeratnih 25.000 Hrvata sad ih je u Sarajevu oko 16.500. U nekad većinskom hrvatskom prigradskom naselju Stup samo ih je 3.500. Ništa ne očekujem, sad očekujem. Pa zašto ste onda izašli na izbore? Ba eto, što kažete, građanska dužnost, ne znam šta bi vam rekao. Jel mi možete reći za kog ste glasili? Mogu, za svoga. Za svoga. Valjda treba da krenemo jedan put sa mrtve tačke, pa da idemo dalje, da li da u budućnost ili u prošlost, a prošlost ne bi voljela. Među OSS-ovim promatračima koji nadgledaju regularnost izbora i 2 poznata lica iz Hrvatske. Nakon obilaska glasačkih mjesta na Palama, Alipašinom polju, Hrasnom i Liđi, donose vijest o neočekivano velikom odazivu birača, posebno mladih. Nijedna stranka nije baš bila ono što bi ja zaista željela, ali moglo se opet nešto izabrati. Što je Bosna i Hercegovina izabrala, politički favoriti i gubitnici koji su glasali uobičajeno okruženi novinarima i snimateljima, mogli bi, zahvaljujući američkoj pomoći s elektronskim prebrojavanjem glasova, saznati već u 21 sat.